Mogu ponuditi i naši otoci, od gastronomije do kulturne baštine i prirodnih ljepota. A što se sve na našim otocima proizvodi, s kakvom vrijednošću i što je potvrđeno oznakom hrvatskog otočnog proizvoda, Suglja najavlja Edi Škovrlj. Sve ono što naši otočani, naši boduli proizvode, nalazi se upravo na ovim štandovima. Do sada je u projekt Hrvatski otočni proizvod uključeno 279 proizvođača sa 24 otoka i 880 proizvoda. Međutim, od danas ovdje u Preku prestižnu oznaku HOPA dobit će njih još 73. U ovoj zaista širokoj lepezi razno raznih proizvoda, od onih jestivih pa do onih uporabnih, evo meni je za oko zapala recimo ova kravata, i to drvena, napravljena od maslinovog drva, koja ima i svoju upotrebnu vrijednost. Međutim, danas ovdje na Ugljanu, rekao bih, dvostruka svečanost. Promoviran je i projekt Avantura otok. On bi u stvari ovom najnaseljenijem zadarskom otoku trebao donijeti novi turistički i svekoliki drugi razvoj. Da je više ovakvih dana na našim otocima, sigurno bi i priča na neki način o njihovoj budućnosti bila mnogo, mnogo optimističnija. Svake godine izdvajamo sve veća sredstva što se tiče hrvatskog otočnog proizvoda i kao manifestacija, ali mislim da je jako važno da se naši proizvođači obraćaju nama sa svim problemima koje imaju. Imaju ih jako puno, mi ćemo ih pokušati kroz novi zakon o otocima dodatno poboljšati njima uvjete. Mi svako ljeto, u svakoj sezoni, srijedom, svaki tjedan srijedom, imamo sajam otočnih proizvoda. Znači, dajemo mogućnost tim proizvođačima da besplatno na javnoj površini sa nekakvim programom, nekakvom muzikom, da zainteresiramo javnost, izlože svoje proizvode.